Uvjerili smo se. Posebnost izložbenog prostora tvrtke Ratan Sedija Zagreb posjetitelje sajma Ambijenta nije ostavila ravnodušnima. Ručno izrađen namještaj od ratana, moderni materijali, kvaliteta i dizajn stvorili su sliku idiličnog, potpuno individualiziranog prostora i jednostavno oduševili. Ovdje su vrhunski dizajn, udobnost i kvaliteta misao vodilja. Stoga ne iznenađuje činjenica kako tvrtka Ratan Sedija Zagreb iz godine u godinu unapređuje proizvodnju i proširuje ponudu novim modelima, ali i potpuno inovativnim proizvodima. Vlastitom proizvodnjom pletenog i tekstilen namještaja, VPC decking profila te pergola tendi bez sumnje su vodeća tvrtka za opremanje terasa ugostiteljskih objekata i obiteljskih kuća u regiji. A osim u susjednim državama, kvaliteta proizvoda Ratan Sedija Zagreb prepoznata je i u Rusiji, Njemačkoj, Francuskoj, Italiji, Ukrajini, Poljskoj, Švicarskoj i Turskoj. Materijali koji se upotrebljavaju u proizvodnji višestruko su testirani i posjeduju certifikate ISO standarda te SGC i CE oznaka, a brojne medalje i plakete za dizajn i kvalitetu proizvoda svjedoče o povjerenju i zadovoljstvu klijenata. Tako je bilo i na ovogodišnjem sajmu Ambijenta. Ne zaboravite, prostor u kojem boravimo vrlo često odražava našu individualnost i važno je učiniti ga ugodnim, neovisno o stilu uređenja, bojama i oblicima, stručno osoblje tvrtke Ratan Sedija Zagreb klijentima će ponuditi najbolje rješenje.